ja sam ti tamo. Desno, ono više, one plave. Plave one. Mi smo svi tu što se tiče Moskve, ako prihvatiš da je tu pola sata ništa. Pazi, nema pješke ovdje. To je ono pravilo koje vrlo brzo naučiš. Nema pješke. Moraš odrediti i odvojiti za nešto što je normalno sat, bez obzira što će vjerojatno biti sat, ti moraš odvojiti dva sata. Sad, zašto je to tako? Gore da Moskva ima 4 milijuna auta, čak govore. Čim je hrvatsko sudjelovanje na euru završilo, Slaven Bilić zaputio se prema Moskvi na svoj novi posao. Predsjednica Lokomotiva Olga Smorodskaja tražila je Bilića, a dobila cijeli hrvatski stožer, jer našem bivšem izborniku sekundiraju Asanović i Jurčević, vratare trenira Pralija, o kondiciji se brine Rak, medicinskim odjelom ravna dr. Rakić, a bivši glasnogovornik Gavran glavni je za statistiku i analitiku. Bilo je ono, jel treba šest, jeli? Ali na kraju krajeva ja sam inzistirao, to mi treba za posao. Oni su sve vrhunski stručnjaci, ljudi koji žele raditi, ljudi koji se ne žele uhljebiti. Jednostavno, to je tako jedna velika, impozantna zemlja gdje u svaki grad u koji dolaziš vidiš nešto novo, vidiš jedan drugčiji tip grada, drugčiji tip kulture, jer se leti uglavnom 2 do 3 sata sa avionom, znači otprilike udaljenosti kao da letimo iz Zagreba do Helsinkije igrati prvenstvenu utakmicu. Hrvatska nogometna kolonija živi u Moskvi, a radi u Bakovki. Tamo se nalazi baza u kojoj nogometaši treniraju, a uoči utakmica i žive u karanteni. Dalje od predvorja nikada nije kročila novinarska noga, sve do dolaska ekipe Nove TV. Evo, nalazimo se na drugom katu naše baze u Bakovci na periferiji Moskve. Ovdje spavaju treneri, imamo stalo za sastanke, a ovo dole što vidiš, to ti je prvi kat na kojem su smješteni igrači, svaki ima svoju sobu. I tapiserija Lokomotive, skinuli su zvijezdu petokraku. Ovo je prostorija u kojoj se jede, tamo je kuhinja. Uglavnom igrači uzimaju sami hranu, imaju relativno dobar izbor hrane. Sami uzimaju hranu i sami vraćaju. Ovo je prostorija u kojoj se rade analize utakmica i sastanci. U daljini vidimo igralište, ljudi sa kapama, lagana kišica, hladna pada. Kako bi opisao ovu rusku nogometnu scenu? Na hrvatsku varijantu je jako teško to prenijeti. Jeli? Malo lakše je to. To će stariji shvatiti, jel tako, na ovu jugoslavensku zvijezda. Jel? Zvijezda je Spartak. Spartak je tu klub koji ima najviše navijača. Mada oni nisu bili prvaci neki 10 godina ili više, ali Spartak je klub koji ima najviše navijača, on je najveći klub u sadašnjoj Ruskoj federaciji ili Ruskoj ligi. Znači, ako ćemo gledati onu veliku četvorku, Partizan je CSKA, to je apsolutno, jer je CSKA vojni klub, Partizan isto. Vojni klub. Hajduk je Zenit, dakle neka borba, Dalmacija, jedan klub, jedan grad, svi žive za njega. Nije to grad, to je 4,5 milijuna ljudi ima. Dinamo je mogao biti Dinamo, bar po imenu. Jeli? Mada je tu Dinamo vezan za policiju. To je klub koji je bio veliki u bivšem Sovjetskom savezu. Tako? A mi smo željo. Mi smo željo i po imenu i po... Želju Leverkusen, dakle mi nismo Bayern, mi nismo Dortmund. Dolaskom hrvatskih trenera u svlačionicu Lokomotiva stigla su i dvojica igrača, Vedran Čorluka i vratar Dario Krešić. Koje su glavne ruske riječi koje golman mora znati? Višlje, kao to znači da se izađe dalje, uže, to znači kao da se ekipa skupi, tako da manje više, dosta riječi su slične našima. I te sam najlakše popamtio, naravno. Vedran Čorluka spada među Lokomotivove zvijezde. Doveden je iz engleske Premier lige, na što su Rusi posebno ponosni. Vole ga i navijači. Izabrali su ga za najboljeg klubskog igrača u rujnu. Ugostio nas je u svom stanu u središtu Moskve na 60. katu jedne ekskluzivne stambene zgrade. I njemu je promet omiljena tema. Promet me većinom izludi jer stvarno ovo je nevjerovatno. Ovo nisam nigdje vidio u životu. Kako ljudi voze i zapravo zanima me ko tu daje vozačke uopće. Jer
ovo je divlji istok, totalno. Ljudi imaju toliko novaca da, ja mislim, ni ne znaju šta će s njim. Pa ne znam, kupuju ekipe ko da su na, ne znam, igrici, fudbal menadžer. Nije ni pogled loš iz stana. Pa, meni se sviđa. Zato smo se borili. Pa je, meni jednostavno volim da negdje gdje dođem da mi bude lijepo. Lokomotiv je klub iza kojega stoji Ruska državna željeznica, inače po veličini druga željeznička kompanija na svijetu. U povijesti je dva put bio prvak Rusije, pet puta osvojio kup. U rujnu su železnodorožniki, kako ih u Rusiji zovu, jurili 100 na sat. Padale su pred njima ekipe iz Gornjeg doma, Spartak, Rubin, Terek. Prošli su i u kupu. A onda crni listopad. Umjesto cementiranja pozicije među top 3, uslijedilo je pet ligaških utakmica bez pobjede i eliminacija u kupu. Jasno da je to ostavilo traga na nas, da smo mi sad nismo u situaciji sjajnoj. To niko ne negira. Ja iskreno ne primjećujem što kroz razgovore s igračima, što kroz razgovore sa predsjednicom, koji je tako reći svakodnevan, ne primjećujem. Osjećam pritisak, ali osjećam ja sam sebi. I tako utakmica protiv CSKA vodećeg na ljestvici postaje izuzetno važna. Uspjeh bi smanjio pritisak, a novi poraz povećao bi ga možda i preko granice pucanja. Ja sam isto tako i deprimiran i frustriran sada maksimalno, ali iz ove utakmice moramo izvući jako pozitivne stvari, a to je da smo na pravom putu i da je samo, ako nastavimo ovako, a nastavit ćemo, da je samo pitanje vremena kad će nam se to vratiti, jel? Još jedna utakmica je izgubljena. Dobra igra tješi, ali poraz peče. Predsjednica Olga poslala je poruku podrške, no Bilić i suradnici znaju da im hitno trebaju pobjede. Možda već u nedjelju protiv prebogatog Anžija. Skvarciljicat na rođenu, skvarciljicat.